Pozdrav svima vama besmrtnim dušama koje trenutno prebivate u ovim prolaznim materijalnim tijelima. Tema predavanja danas jest vrijedne informacije. Pročitat ću stih iz Bhagavad Gita, poglavlje 18, stih broj 64. Krišna kaže Arđuni: budući da si moj veoma dragi prijatelj, prenijet ću ti najpovjerljivije znanje, moju najvišu uputu. Saslušaj me jer govorim za tvoje dobro. Još jedan put, tema predavanja danas jest vrijedne informacije. Pročitat ću stih iz Bhagavad Gita, 18. poglavlje, broj stiha 64. Krišna kaže Arđuni: budući da si moj veoma dragi prijatelj, prenijet ću ti najpovjerljivije znanje, moju najvišu uputu. Saslušaj me, jer govorim za tvoje dobro. Smisao. Gospodin je prenio Arđuni povjerljivo znanje, znanje o apsolutu, Brahmanu, i još povjerljivije znanje, znanje o nadduši u svačijem srcu. A sada mu prenosi najpovjerljiviji dio znanja. Predaj se svevišnjoj božanskoj osobi. Na kraju 9. poglavlja Krišna je rekao: man mana, uvijek misli na mene. Ovdje ponavlja istu uputu kako bi naglasio bit učenja Bhagavad Gita. Tu bit ne može shvatiti običan čovjek, već onaj tko je veoma drag Krišni. Krišnin čisti bhakta. Pročitat ću još jedan put. Prabhupada kaže: gospodin je prenio Arđuni povjerljivo znanje i još povjerljivije znanje. Dakle, povjerljivo znanje, znanje o apsolutu Brahmanu, to je u zagradi, i još povjerljivije znanje, znanje o nadduši u svačijem srcu. Apsolutna istina se spoznaje u tri vida. Vede objašnjavaju da su to Brahman, Paramatma i Bhagavan. Brahman znači sve prožimajuća svjetlost, dakle to je duhovni sjaj duhovnog tijela svevišnje božanske osobe. Taj duhovni sjaj se naziva Brahman. Zatim Paramatma znači nadduša koja je prisutna u svakom srcu i svakom atomu. To je lokalizirani aspekt Boga. I Bhagavan znači onaj koji je izvor i vlasnik svih obilja. Bhaga znači obilje, van znači posjedovati. Ako smo dovoljno trezveni i rekao bih sasvim normalni, onda ćemo prepoznati da u ovom materijalnom svijetu postoje razno razna obilja. Gotovo neshvatljiva obilja. Ljepota, znanje, slava, snaga, odvojenost, kažu vede, to isto obilje. Uglavnom, sva ta obilja nisu tu tek tako slučajno. I čitav materijalni svijet se pokreće i sve se zbiva oko pokušaja uživanja tih obilja. Svako živo biće u materijalnom svijetu pokušava posjedovati razno razna obilja, ako je moguće u čim većim omjerima, i isto tako uživati ta obilja, družići se s onima koji posjeduju ljepotu, znanje, snagu, slavu i tako dalje. Tako da sve se zbiva oko obilja i vede govore o tome da izvor tih obilja nije neka puka slučajnost, neko ništavilo ili neki grumen materije koji je iz čudnovatih razloga ili bez ikakvih razloga u davna vremena eksplodirao. Već je izvor, mislim, smiješno mi je zato što to su tako smiješne teorije, ali budući da se nalazimo u dobu Kali, onda je sve moguće. Moguće je da prođe takva teorija da je sve eksplodiralo ni iz čega, odnosno iz nekog malog grumena, i eto, dogodila se sva ta obilja i sve se posložilo na tako jedan predivan način. Fino je sunce gore, grije nas i svijetli nam, onda je tu mjesec koji daje biljkama sok života, daje biljkama ukus i sve drugo.
što je potrebno da budu upravo onakve kakve jesu. Zatim tu su dane i noći, proljeća, jeseni, zime i ljeta, barem su tako aranžirani. Ta godišnja doba su aranžirana od strane svevišnje božanske osobe. Ok, čovjek se trudi da to pošemeri, da poremeti, da to i ne bude baš tako kak je Bog zapovjedio. Međutim, možemo razumjeti da sva funkcionalnost, estetika, moralni zakoni, sama svjesnost, sav život zapravo dolazi od inteligentnog živog izvora. I to nije teško za razumjeti, naročito ako je osoba dovoljno sretna da ima želju da sazna i da otvori knjige znanja kao što su Vede i da se pokuša informirati u tom smislu, onda će sigurno vrlo lako uvidjeti da ipak postoji jaz razlike između filozofije materializma i transcendentalnog teološkog znanja filozofije predstavljene u Vedama. Naravno, da bi čovjek mogao razumjeti to vedsko znanje, Prabhupada kaže, potrebno je ispuniti neke uvjete. Tako da ovdje govori o tome, Prabhupada na način kaže, na kraju 9. poglavlja Krišna je rekao, uvijek misli na mene, ovdje ponavlja istu uputu kako bi naglasio bit učenja Bhagavad Gita. I sad ide ta rečenica. Tu bit ne može shvatiti običan čovjek, već onaj tko je veoma drag Krišni, Krišnin čisti bhakta. Dakle, potrebno je ispuniti neke uvjete da bi osoba mogla razumjeti to povjerljivo znanje. 9. poglavlje Bhagavad Gita se zove najpovjerljivije znanje, međutim, cijela Bhagavad Gita predstavlja izuzetno povjerljivo znanje koje ne može razumjeti osoba koja nije dira. Dira na sanskritu znači neuznemirena osoba. Ona osoba koja nije pretjerano uznemirena obratima, dualnostima ovog materijalnog svijeta. Pobjeda, poraz, čast, sramota, odnosno čast, nečast. Zatim gubitak, dobitak. Što još? Toplo, hladno, postoje različite dualnosti. I ako je čovjek pretjerano involviran u te dualnosti, ako nema neku trezvenost i odvojenost od svega, što mu omogućuje da ima jednu postojanu inteligenciju koja mu može percipirati na pravila na način ovo superiorno znanje, onda praktično nije moguće zadržati to znanje u memoriji i razumjeti ga na pravila na način. To jednostavno nije moguće. Isto tako nije moguće razumjeti najpovjerljivije znanje o prisutnosti svevišnje božanske osobe ako čovjek nema neki odnos s tom svevišnjom božanskom osobom, Krišnom. Krišna na sanskritu znači najdivniji ili očaravatelj duše. Međutim, ako netko prakticira kršćanstvo ili islam ili judaizam i tu istu svevišnju božansku osobu zove imenom Allah, Jahve, Jehova, Adonai, El Shaddai i tako dalje. Bog je jako inteligentan, krajnje razuman i on nije religijski fanatik, niti neki čudak koji se skriva od svih, niti je sektaš. On je normalan, naravno. I oni koji pokušavaju pronaći tu, ishvatiti tu normalnu svevišnu božansku osobu, razumjeti će da je potrebno imati neke odlike, neke kvalifikacije, da je potrebno biti povezane na neki način s Bogom. Ligare u riječi religija znači veza ili povezanost. Isto tako riječ yoga znači veza. I Hridayananda Goswami objašnjava da čak i u engleskom jeziku yoke, što znači, to je onaj dio koji povezuje konje s kočijom. Kako se to kaže na hrvatskom? O Bože, ne mogu se sada sjetiti. Važno je, ali ne mogu se sjetiti. Dakle, postoji taj dio koji povezuje konje s kočijom i onda, jaram, da. I onda zapravo na engleskom riječi yoke, što znači jaram, to je barem jedan od prijevoda, zapravo ima korijen u riječi yoga, što znači veza. Tako da ona osoba koja je povezana s Bogom, koja želi ga razumjeti, koja zaista želi znati Boga, koja ga želi upoznati, koja želi napokon voljeti svevišnju božansku osobu, zato što napokon Krišna je zaista vrijedan naše ljubavi,
on je neograničeno dobar, on je neograničeni izvor svih najdivnijih odlika, pa tako i neograničene ljubavi. A osim toga, ono što je vrlo bitno nama, on je neograničeno lijep. Tako da na svaki način Krišna je očaravatelj duše. U bilo kojoj religijskoj tradiciji da jesmo, ili da smatramo sebe pripadnikom neke određene religijske tradicije, svatko će se složiti da je Bog najljepši, da je On najdivniji, da je On očaravatelj duše. Nitko nema ništa protiv te filozofske informacije. Tako da su to jako vrijedne informacije koje su nam dostupne, naročito u Vedama, zato što Vede eksplicitno i vrlo jasno objašnjavaju kako Bog izgleda, što On radi, što On voli i kako je sasvim prirodno za dušu da poznaje Boga, da ga vidi licem u lice, da se druži s njim i da zapravo kuša neograničeno transcendentalno zadovoljstvo, neograničeno transcendentalno blaženstvo u odnosu ljubavi sa svevišnjom božanskom osobom. Tako da nikome od nas nije zabranjeno da izgovara razne mantre koje nas povezuju s tom istinom da smo u ljubavi sa svevišnjom božanskom osobom. Svatko dakle može jednostavno izgovarati: želim upoznati Boga, želim voljeti Krišnu, želim služiti Krišnu, želim ga zaista voljeti, želim ga zaista upoznati. Krišna, zaista te želim znati, kao što pjeva George Harrison u svojoj pjesmi My Sweet Lord. I really want to see you, really want to be with you, i My Sweet Lord i tako dalje. Dakle, to je nešto sasvim prirodno. Međutim, isto tako možemo vidjeti da u ovom materijalnom svijetu naša potreba da budemo očarani nečim i da tragamo za rasom ili draži u svemu što činimo je nešto sasvim svakodnevica, to je sasvim prirodno. Želimo biti sretni, želimo uživati život. Napokon, kada je novinar upitao Prabhupadu, duhovnog učitelja koji je donio ovo vedsko znanje na zapad, koji je smisao života, Prabhupada je rekao, odgovorio: smisao života jest uživanje, međutim, vi to pokušavate ostvariti na jedan način, kroz jednu strategiju koja neće uroditi plodom. Dakle, poanta je u tome da Vede isto tako prepoznaju, naravno, i priznaju da je smisao života uživanje. Međutim, ako zaista ne shvaćamo što ljubav jest, što pročišćena svjesnost jest, što uzvišene odlike jesu, i ako pokušavamo zamračiti sve te istine, i onda kroz taj zamračeni repertoar, kroz tu zamračenu svjesnost i zamračene odlike, ako pokušavamo na sebičan način uživati Božja obilja, onda će rezultat biti ovakav svijet u kojem sada živimo i u kojem baš i nismo nešto posebno sretni. Zapravo, materijalni svijet prema Vedama je zatvor. Tako da sve vijesti koje slušamo unutar ovog materijalnog svijeta, bilo da su to vijesti iz sporta, glazbe, politike, gospodarstva, o čemu god da slušamo, to su zapravo zatvorske vijesti. Ali najvrijednije informacije, kao što kaže naslov ovog predavanja, jest, vrijedne informacije su zapravo vijesti iz duhovnog svijeta. Vijesti iz svijeta slobode, istine i ljubavi. Naravno, i u materijalnom svijetu se te vrijednosti prepoznaju kao vrijednosti. Međutim, najčešće te vrijednosti nisu shvaćene na pravilan način. Te vrijednosti se iskrivljeno razumijevaju. I tu je temeljni problem svih drugih problema. Dakle, kada je ljubav zamračena, onda znači da ne živimo u ljubavi, nego u nekoj mjeri živimo u zlobi. Kada je istina zamračena, onda to znači da u nekoj mjeri ne živimo u istini, već živimo u laži. Naročito danas možemo vidjeti kako je neistina ili poluistina vrlo istaknuta, čak i u medijima, nažalost. Tako da onda ljudi postanu vrlo skeptični prema bilo kakvim izvorima znanja, smatrajući da je sve neistina. Međutim, vedsko znanje je vjerodostojno znanje, autentično znanje koje govori o informacijama izvan
zatvora materijalnog postojanja, izvan zidina rođenja, bolesti, starosti i smrti. I to su najvrijednije informacije. Naravno, vede daju informaciju i o tome kako zapravo funkcionira ovaj zatvor materijalnog postojanja i zašto uopće jesmo ovdje, i daju nam tu vrijednu informaciju kako izaći iz tog zatvora i otići na slobodu, u duhovni svijet, u svijet ljubavi. To su jako, jako vrijedne informacije. Na primjer, vedski spise, kao što sam spomenuo, vedski spisi govore o tome kako Bog izgleda. Pa tako je rečeno svakoga jutra. Mi slušamo te prekrasne stihove iz Brahma Samhite, gdje je opisano kako svevišnja božanska osoba izgleda. I naravno, te molitve su jako, jako uzvišene, izgovorene od samog gospodina Brahme. Brahma je jako uzvišeno anđelsko biće unutar ovog materijalnog svijeta koji je, na sreću, čisti bakta, predana duša svevišnjoj božanskoj osobi. I Brahma ima viziju Krišne i on kaže Venum kvanantam aravinda dalaya taksham, u prijevodu obožavam Govindu, Krišnu. Govinda je jedno od imena Krišne koje znači onaj koji je pruža zadovoljstvo, onaj koji pruža zadovoljstvo osjetilima, kravama i zemlji. Riječ go može značiti osjetila, krava ili zemlja. Vinda znači u ovom kontekstu onaj koji pruža zadovoljstvo. Tako da u tom stihu se razotkriva vrlo, vrlo povjerljiva informacija, vrlo vrijedna informacija da je Krišna izvor zadovoljstva za svačija osjetila, i to zadovoljstvo nije obično zadovoljstvo. To je zadovoljstvo beskreno. To je zadovoljstvo koje se u Vedama opisuje riječju ananda, što znači blaženstvo. Kako je rečeno, anandam budi vardanam, pratipa dam purnamrita svadanam. Dakle, to su izuzetno povjerljive informacije. To nije nešto, aha, ono, kao vijest kako su odigrali, ne znam, Hajduk i Rijeka, ili što se dogodilo prošle godine na, ne znam, na nekom događaju, na nekom koncertu, što god. Ili vijesti iz političkih nekih događaja, zbivanja. Uglavnom, ta informacija je vječna informacija koja govori o tome kako zapravo je Krišna, svevišnja božanska osoba, izvor beskrenog zadovoljstva za svačija osjetila. Napokon, interesantna informacija je ta da Krišna daje beskreno zadovoljstvo duhovnim osjetilima i mi tu vrstu iskustva uopće niti nemamo unutar ove materijalne kreacije, unutar ovog materijalnog svijeta. Dakle, to je nešto najbitnije, nešto suštinsko. Kada je Prabhupada bio upitan od strane novinara koji je smisao života, Prabhupada je odgovorio nešto što je svima bilo vrlo jasno. Prabhupada je rekao, smisao života je uživanje. Naravno, ti novinari su ga pitali i razna druga ne tako inteligentna pitanja. Jedan novinar ga je upitao, ako guru zna sve, znate li vi koliko ima prozora na Empire State Buildingu? I sad su svi očekivali tko zna kakav odgovor. Međutim, Prabhupada je rekao, da, guru zna sve. I prozora na Empire State Buildingu ima upravo onoliko koliko ima kapljica vode u Fatamorgane, što je vrlo lucidan odgovor. Naravno, guru ili duhovni učitelj zna sve u svezi svevišnje božanske osobe, sve u svezi vedskog znanja. Ne, sigurno da ne zna neke nepotrebne informacije, kao jedna od tih je koliko prozora ima na bilo kojoj zgradi, pa tako na Empire State Buildingu. Uglavnom, Prabhupada je dakle odgovorio tom novinaru da je smisao života uživanje. Svatko želi biti sretan, svatko želi neograničeno uživati. I vede daju tu povjerljivu informaciju. Evo, pročitat ću taj stih iz Brahma Samhite. Kaže ovako. Obožavam Govindu, Krišnu, prvobitnog gospodina koji s velikim umijećem svira svoju flautu. Dakle, Krišna svira flautu. Koji ima prekrasno, sjajne oči, nalik laticama lotosa. Krišnina glava ukrašena je paunovim perom i njegov je prekrasan lik obojen nijansom monsunskih oblaka, plavih oblaka. I Krišna svojom jedinstvenom ljubkošću očarava milijune kupidona. Ono što je interesantno je da ti vedski stihovi se ne razlikuju od samoga Krišne. I naravno, mi možemo čuti o tome, možemo čak i prihvatiti to. Ali imati punu spoznaju
tih vedskih izjava je nešto što je vrlo rijetko i vrlo uzvišeno i vrlo posebno, ali svakom dostupno. To je jako bitno za razumjeti. To je svakom dostupno. Dakle, kaže Prabhupada na drugim mjestima da svatko ima potrebu, glad, žeđ da sluša neke pripovijesti, neke vijesti, neke događaje. I zato pisci pišu romane, postoje različiti filmovi, dakle ekranizacija isto tako nekih scenarija i romana, i onda ljudi se vole angažirati u čitanje ili gledanje takvih pripovijesti, odnosno filmova. Međutim, vedska literatura služi tome kako bismo došli u kontakt sa duhovnom stvarnošću, kako bismo upoznali Krišnu, svevišnju božansku osobu, kako bismo upoznali raspoloženje duhovnog svijeta i kako bismo, družeći se s tim informacijama, s tim pripovijestima, kako bi slušajući te pripovijesti i te informacije pročistili svoju svjesnost i napokon doživjeli ljepotu Krišne, doživjeli privlačnost prema njemu. I to je prema vedama savršenstvo života. Napokon o tome govore ovi stihovi u Bhagavad Giti. Evo, Krišna u sljedećem stihu kaže: uvijek misli na mene, postani moj bhakta, obožavaj me i odavaj mi poštovanje. Tako ćeš sigurno doći k meni, to ti obećavam, jer si moj veoma dragi prijatelj. Još jedan put ovaj predivan stih, zaista. Uvijek misli na mene, postani moj bhakta, kaže Krišna, obožavaj me i odavaj mi poštovanje. Tako ćeš sigurno doći k meni, to ti obećavam, jer si moj veoma dragi prijatelj. Prabhupada u komentaru kaže sljedeće: trebamo postati Krišnin čisti bhakta i uvijek misliti na njega i djelovati za njega. To je najpovjerljiviji dio znanja. Eto, ako netko želi biti ili biti jako učen, biti pun znanja, ili ako ništa drugo posjedovati najpovjerljivije znanje, ovdje je rečeno šta je najpovjerljivije znanje. Prabhupada kaže: to je najpovjerljiviji dio znanja. Ne bismo trebali postati službeni meditant. Život treba biti oblikovan na takav način da uvijek imamo priliku za mišljenje na Krišnu. Trebamo uvijek djelovati na takav način da sve naše svakidašnje djelatnosti budu povezane s Krišnom. Trebamo urediti svoj život na takav način, kaže Prabhupada, da od 24 sata na dan ne možemo niti trenutak provesti bez mišljenja na Krišnu. Gospodin obećava da će se onaj tko je utemeljen u takvoj čistoj svjesnosti Krišne sigurno vratiti u Krišnino prebivalište, u kojem će se družiti s Krišnom licem u lice. Još jedan put, ovo je zaista divno. Kaže Prabhupada: gospodin Krišna obećava da će se onaj koji je utemeljen u takvoj čistoj svjesnosti Krišne sigurno vratiti u Krišnino prebivalište, u kojem će se družiti s Krišnom licem u lice. Arjuna je bio prenesen ovaj najpovjerljiviji dio znanja, jer je Krišnin veoma dragi prijatelj. Onaj tko slijedi Arjunin put može postati Krišnin dragi prijatelj i dostići isto savršenstvo kao Arjuna. Ove riječi naglašavaju da um treba usredotočiti na Krišnu, na dvoruki oblik s flautom, na plavoputog dječaka, predivna lica, s paonovim perom u kosi. Krišna je opisan u Brahma Samhiti i drugim spisima. Trebamo usredotočiti um na taj izvorni oblik Boga, Krišnu. Ne trebamo skretati pozornost čak ni na gospodinove druge oblike. Gospodin ima mnogo oblika, kao što su Višnu, Narajana, Rama, Varaha i drugi, ali bhakta, kaže Prabhupada, treba usredotočiti um na oblik koji je bio prisutan pred Arjunom. Usredotočenost uma na Krišnin oblik predstavlja najpovjerljiviji dio znanja. To je znanje bilo otkriveno Arjuni, jer je Krišnin najdraži prijatelj. Dakle, ovaj jedan komentar koji ima
ne znam, stranicu i pol možda, možemo čitati iznova i iznova i zapravo bilo bi povoljno nešto od toga čak naučiti na pamet, kako se to kaže naučiti na pamet. Možemo reći zapamtiti na način da praktično možemo to izgovoriti bez da čitamo. Mislim, ako dovoljno puta ponovimo, sigurno ćemo moći, kao što je to bilo u osnovnoj školi, reci svojim riječima. Moći ćemo izreći svojim riječima te istine i zapravo na taj način se sjećati, imati u svom pamćenju tako dragocjeno znanje, tako dragocjene upute i na taj način duhovnom inteligencijom, osnaženom duhovnom inteligencijom, živo biće unutar ovog materijalnog svijeta može navigati, navoditi, kontrolirati um i osjetila. Inače, ako inteligencija nije natopljena ovim duhovnim znanjem, onda um i osjetila vode kolo. Onda smo u neugodnoj i nezgodnoj situaciji, zato što um i osjetila su bez razuma. Dakle, inteligencija ima razum, ali um nema razum. Dakle, um nema razum. Um je energija na nižem nivou, aspekt na nižem nivou ispod inteligencije i karakteristike uma su mišljenje, osjećanje i htjenje. Međutim, inteligencija ima moć razlučivanja, što je ispravno, što je neispravno. Zatim, pamćenje, odmaranje, to su neke od funkcija inteligencije. I krivo rasuđivanje, pet funkcija ima inteligencija. Pravilno rasuđivanje, krivo rasuđivanje, pamćenje, odmaranje i memorija. O, pardon, pamćenje, to sam rekao. Uglavnom, inteligencija ima pet funkcija. Dakle, funkcije inteligencije i funkcije uma se razlikuju. I ako inteligencija nije natopljena ovim duhovnim razumijevanjem, ako inteligencija nema za cilj svevišnju božansku osobu i ljubav prema Krišni, onda ćemo definitivno, nesumnjivo, biti angažirani u iluzorne djelatnosti ovog materijalnog svijeta i na taj način sekunde, dragocjeno vrijeme u ovom neprocjenjivo vrijednom ljudskom obliku života će odlaziti, kako to ljudi kažu, utaman, u prazno. Naročito danas, mislim, situacija je ozbiljna, ali mora postojati neki balans što se tiče tema, vijesti, sudjelovanja u svemu tome, jer sekunde cure, sekunde odlaze. Međutim, ako uzmemo si za zadatak da pročitamo neki tekst iz Bhagavad Gita ili Brahma Samhite i na taj način se izložimo ovom transcendentalnom znanju i ako pokušavamo se apsorbirati u to znanje, onda takva osnažena, produhovljena inteligencija je naš najveći prijatelj i naše najveće blago. Inače, jako je teško spiritualizirati, produhoviti um i osjetila i čitavo svoje postojanje ako nismo na neki način povezani s duhovnom dimenzijom postojanja, s transcendentalnom stvarnošću, s transcendentalnim znanjem. Praktično to nije moguće. Ovo je način kako povratiti izvornu duhovnu svjesnost. I stoga te informacije ne samo da su vrijedne, kao što kaže naslov predavanja, već su božanski vrijedne. One su nerazličite od Krišne. Dakle, to nisu obične neke informacije. To je Krišna osobno, to je njegov način kako se on pojavljuje pred nama. Dakle, nekad ljudi znaju reći zašto se Bog skriva od svih. Međutim, on se ne skriva ni od koga. Mi se skrivamo od njega na način da nismo zainteresirani na jedan ozbiljan način. Da zaista stupimo u kontakt s njime. Da zaista budemo s njime. Da ga zaista upoznajemo. Da ga zaista upoznamo. Dakle, potrebna je neka ozbiljnost. Ako čovjek se želi zaposliti, nemam pojma, u nekoj firmi, ako želi igrati nogomet za neki ozbiljan klub, pa potrebno je nešto učiniti po tom pitanju. Sad, recimo, da se ja javim, oprostite, čuo sam da kod vas u Realu, ili nemam pojma, u nekom Juventusu, je dobra plaća, da ono, čovjek može na sezonu zaraditi 5 miliona eura. Evo, ja bi igrao nogomet kod vas. Pa kako bi me tamo gledali? Iz uprave kluba, trener, drugi igrači i tako dalje. Rekli bi, ko si ti? Niko čuo za tebe. Ko je kad čuo za tebe?
Možda ako bih stvarno imao ekstremno veliku sreću, bi mi dali, ajde, kao da pokažem nešto što znam. Međutim, ono, vjerojatno se to ne bi dogodilo. Dakle, potrebna je neka kvalifikacija, čak i ako želimo se zaposliti u nekoj firmi, ako želimo raditi kao profesor u školi, ali ako želimo, čak i ako želimo biti, ono, ne znam, čistačica u nekom poduzeću, potrebna je neka kvalifikacija. Što onda reći za tako nešto ako želim igrati za Juventus, a ekipu, želim biti u prvih 11. Potrebno je imati nešto kisika u plućima i znati nešto s loptom napraviti, zar ne? Tako da, u svakom smislu, što god čovjek želi ostvariti u ovom svijetu, potrebno je potruditi se, potrebna je neka kvalifikacija. Pa što onda reći za to ako želimo vidjeti Boga licem u lice, ako zaista želimo biti s njim, pa potrebno je uložiti neki napor. Ono što je jako interesantno, Krišna obećava od samog početka da će to biti zapravo ispunjeno nektarom. Dakle, ili u najmanju ruku osoba privlači sve povoljnosti u svom životu, ako se druži s Krišnom i ovim vedskim spisima. I to je zaista nije teško. Međutim, zbog nekih razloga, ponekad vrlo neopravdanih, ponekad opravdanih, ali češće neopravdanih razloga, živo biće kao da se malo uljeni. Jednostavno, ne da mu se. Prođe, ne znam, 10, 15, 20 godina i onda se dogodi, ne da mi se više kao tragati za Krišnom i pokušavati nešto u tom smislu ili uspori neki tempo, kako se to kaže, na neki način, neki ritam postane ono vrlo, vrlo neadekvatan ritam. Nema intenziteta u duhovnom životu i onda sve naravno postaje bez ukusa. Postaje nezanimljivo. Zašto? Zato što se izgubi zapravo stvarna povezanost s Krišnom. Čak i nakon možda nekoliko decenija prakticiranja duhovnog života. Međutim, ono što je bitno za razumjeti jest da ako čovjek zaista želi Krišnu, ako sluša o njemu, i ako si postavi taj cilj kao stvaran cilj u životu, Krišna odmah reciprocira. Sve postane živo. Što god da nas privuče u nekom trenutku u ovom materijalnom svijetu, a da je iluzorne prirode, čovjek koji prakticira duhovni život može reći ne, ne, želim Krišnu. Želim biti očaran Krišnom. Evo sad me privlači ovaj iluzorni aspekt materijalne energije, ali želim biti privučen Krišnom. Ili nas nešto može jako ranjavati u ovom materijalnom svijetu. Nešto nas dakle može privući, nešto nas može ranjavati. Suprotna strana iluzije, odnosno dualnosti, novčića materijalnog postojanja. A opet možemo se reći, ne, ovo me sada ranjava, ali neću dopustiti da me to, kako bih rekao, da me to skrene s puta, da me to zamajava. Ne želim da me nešto zamajava. Interesantno, na hrvatskom jeziku postoji taj termin zamajavati. Daj, nema me zamajavati. Drugim rečima, nema me krasiti vrijeme, nema me uvlačiti u neku iluziju. Interesantno je da sanskritska riječ maja znači iluzija. Tako da, nema me zamajavati, ono, dragi moji ume, budimo prijatelji, nema me zamajavati. Želim da mi Krišna bude cilj života. Želim voljeti Krišnu. Želim biti očaran Krišnom. I ako razmišljamo na taj način, privlačimo Krišnanu pažnju. Krišna se razotkriva. Krišna uzvraća na takve pokušaje. I to je značenje, između ostaloga, ovoga stiha kada Krišna kaže uvijek misli na mene. Postani moj bhakta. Obožavaj me i odavaj mi poštovanje. Tako ćeš sigurno doći k meni. To ti obećavam, jer si moj veoma dragi prijatelj. A nikome nije zabranjeno da se bori, da ostvari ove upute u svome životu. Kako ide taj stih u Bhagavatamu? O Bože, savaj pumsam, a da nešto kažem i na sanskritu. Savaj pumsam parodarmo, jato baktira dokšače, a hajtuki apratihata, jajatma suprasidati. Jajatma suprasidati na sanskritu kaže potpuno zadovoljstvo za dušu. Se događa kada? Kada bhakta gospodina pokušava vrlo iskreno i odlučno neprekidno biti u ljubavnoj službi svevišnjoj božanskoj osobi
i kada nikada nije obstruiran nekim izvanjskim promjenama. Svajpum sam paradarma, dakle to je paradarma, to je najuzvišenija dužnost svakog živo bića. Jato baktire dokšeđe, a dokšeđa znači Krišna, Ada, Akšeđa. Interesantno, jedan od prijevoda tog imena Krišna jest onaj koji potiskuje prema dolje svo znanje koje je rođeno od materijalnih osjetila. Ada, Akšeđa, Akša znači oči ili osjetila, a Dža znači rođeno, Ada znači dolje. Dakle, ono što potiskuje svo znanje koje je iluzorne prirode napokon. Kada dođemo u dodir s Krišnom, kada dođemo u dodir sa Adokšađom, onda svo iluzorno znanje biva potisnuto i superiorno, transcendentalno znanje se zapravo očituje, poput sunca, obasjava sve. I na taj način osoba koja je zaista povezana sa Adokšađom ili Krišnom, a hajtuk i apratihata, to su jako interesantne i presudno bitne riječi, sanskritski termini u tom stihu, koje govore o tome da kada osoba jednostavno neprekinuto i bez ikakvog uzroka izvanjskog, materijalnog, bez ikakvog materijalnog motiva, želi svoje srce povezati s najdivnijom, svevišnjom božanskom osobom, tada se događa jajatma suprasidati, potpuno zadovoljstvo, beskreno blaženstvo, ono zapravo za čime duša čezne, ono što u potpunosti zadovoljava svako živo biće. To su dakle vrlo vrijedne informacije, vrlo povjerljive istine i ona sretna duša koja zaista želi imati Krišnu za cilj, nitko nam ne zabranjuje, da se tako izrazim, nitko me nije zabranjeno, da iznova i iznova zapravo govorimo, želim voljeti Krišnu, želim biti očaran Krišnom. Krišna, ti si najdivniji. Svatko si može izabrati neke njemu posebno inspirativne strofe iz Veda i složiti si neki repertoar, 10, 20, 30 strofa, koliko god želimo, i praktično svakoga dana pokušati se apsorbirati u to znanje, zato što je to nama posebno bitno, posebno važno. I na taj način se događa zgušnjavanje. Koja riječ? Zgušnjavanje. Na taj način se događa zgušnjavanje u našem danu, sve više i više Krišna bude prisutan, a sve manje i manje bude prisutno ono što nema nikakvu vrijednost. Ono što nije povezano s Krišnom zapravo nema nikakvu vrijednost. O tome govore Vede vrlo jasno. I kada stavljamo sve više i više Krišnu u svoj život, kada je Krišna u danu našem sve više prisutan, onda s pravom možemo reći da je carpe diem princip ispunjen, iskoristi dan. To je carpe diem, znači iskoristi dan. Dakle, ako zaista želimo na pravilan način iskoristiti dan u ovom rijetkom ljudskom obliku života, najbolja opcija je zapravo, bez ikakvog uvijanja, reći ću otvoreno, jedina dobra opcija jest povezivanje s Krišnom. Da zaista budemo povezani s onim što nas inspirira u svjesnosti Krišne. I naravno, onda se automatski događa inspiracija da pokušamo napraviti nešto za misiju duhovnog učitelja, Prabhupade, Hare Krishna pokreta, kako god se mi željeli angažirati. Tako da zaista nema nikakvih razloga pretjerano, nekih kao krucijalnih razloga, što god, da osoba ne gradi svoj odnos s Krišnom, da ne razvija svoj odnos s Krišnom i da ne nalazi u tome zadovoljstvo. Naročito ako smo pravilno povezani s baktama. Nekada se događa da dođemo u društvo bakta i o svemu se govori i svakakve druge teme se pokrenu i gubi se balans zapravo u svemu tome, onako nije baš prisutna tehnički rečeno prema vedskoj filozofiji transcendencija. Nije prisutna šuda satva u tim razgovorima, u tom druženju. Šuda satva tehnički znači, dakle, to je druženje koje generira prisutnost Krišne, koje generira šuda satvu, to znači odliku koja je transcendentalna. Šuda satva znači da je takvo druženje oslobođeno utjecaja nižih guna materijalne prirode. Gune tame, odnosno odlike tame, odlike strasti,
Pa čak ako ono, baš idemo u detalje, čak i odlike vrline. Šuda satva znači pročišćena vrlina. Šiva u četvrtom pjevanju Šrimad Bhagavatam kaže Vasudeva šabditam, kak je taj stih? Satvam Vasudeva šabditam, jad ijate tatra apavritam. Uglavnom, u tom stihu Šiva objašnjava kada se dogodi šuda satva, Krišna se automatski očituje u takvoj čistoj svjesnosti. To je nešto što se događa sasvim prirodno. Tako da, iskreno rečeno, društvo bhakta bi trebalo služiti tome da se dogodi društvo u kojem ćemo prizvati Krišnine blagoslove, Krišninu prisutnost, šuda satvu napokon. Ako su prisutne pretjerano teme koje opstruiraju takav efekt, takav događaj, onda to praktično ne možemo nazvati društvo bhakta. Ok, možemo iz jedne perspektive nazvati društvo bhakta, ali to, na primjer, kako se zvao, Sanatana Goswami kad se sreo sa Subudi Rajom u Vrindavanu, pa pričao je s njime, ali nije se želio predugo družiti, jako je interesantno. Iako je Subudi Raja došao u Vrindavan po uputi Čaitanje Mahaprabhua, ali Sanatan Goswami nije imao, shvatio je da to nije najpovoljnije društvo za njega, jako interesantno. Tako da, to je samo jedan od brojnih primjera koji pokazuju da Goswami, najuzvišenije svete osobe, čisti bhakti gospodina Krišne, su jako, jako oprezni. Na koji način se druže s nekim i s kim se uopće druže? Tako da ako mi imamo za cilj svjesnost Krišne, ako zaista želimo biti očarani Krišnom, onda je potrebno pravilno razlučiti barem balans tih tema društva i što zapravo konzumiramo u svome životu. Konzumirati možemo hranu, vodu, ali isto tako konzumiramo i kroz oči, kroz uši razne sadržaje i na taj način zapravo bivamo ofarbani ili odlikama materijalne prirode ili nečim drugim, nečim transcendentalnim što će polučiti želju za mantranjem Hare Krishna mantre, druženjem s Krišnom i što će nas napokon odvesti u duhovni svijet. I ako djelujemo na takav način, ako si damo dobru dozu svjesnosti Krišne, onda činimo najveći dobrotvorni rad i za sebe i za druge. Onda kvaliteta našeg djelovanja je sasvim drukčije. Jer u ovom materijalnom svijetu obrati su uvijek prisutni. Nekad je mir, nekad je rat. Nekad je blagostanje, nekad je bijeda. Nekad je jako lijepo, rajski uvjeti, a nekad je pandemija. Međutim, u svim okolnostima, onaj tko je zaista iskren i odlučan u duhovnom životu, ne zaboravlja što je njegov cilj, shvaćajući da u materijalnom svijetu, kaže Čaitanja Mahaprabhu, badra a badra saba mano dharma. Kaže, ovo je povoljno, ovo je nepovoljno, kaže Čaitanja Mahaprabhu napokon, to je sve izmišljotina uma. Iako isti Čaitanja Mahaprabhu objašnjava i da vede, zapravo govore o dharmi, što je ispravno, što nije ispravno. Ali napokon, čisti bhakte gospodina Krišne, a Čaitanja Mahaprabhu je igrao ulogu čistog bhakte gospodina Krišne, shvaća da je zapravo materijalni svijet uvijek nepovoljan. Ovo je povoljno, ovo je nepovoljno, ovo je dobro, ovo nije dobro. Za nekoga tko se zaista želi vratiti u duhovni svijet, za nekoga koji je zaista inteligentan, istinski inteligentan, takva osoba, naravno, neće se izletati s takvim filozofskim zaključcima pred svakim, ali duboko unutar srca prakticira duhovni život i vrlo ozbiljno brine za svoj duhovni život, ne dozvoljavajući si da mu sekunde i dragocjeno vrijeme protiče u nečemu što zapravo i nije svjesnost Krišne. Interesantno je da će materijalna energija uvijek naći interesantne teme za nekoga tko nije odlučan u svjesnosti Krišne. Tu će biti razne ono stotine i stotine opcija raznih tema, razgovora, diskusija u vezi pandemije. Onda prije toga će biti stotine opcija u vezi nogometnog svjetskog prvenstva u kojem je Hrvatska osvojila srebrnu medalju. Onda, prije toga ili poslije toga ili u sredini će biti neki biznisi tipa, što god, nemam pojma, neke piramidalne te šeme, kako zaraditi pare na adarmički način. Onda poslije toga će doći rat. Uvijek nešto.
Naravno, ja ne kažem da to nije nevažna tema i da Bhakta je duhovna osoba, da je nezainteresirana za sve to skupa. Sigurno da nije to baš tako. Ali s druge strane, ako izgubimo balans, ako izgubimo iz cilja, što je cilj duhovnog života, ako zaista nemamo odnos s mantranjem svetih imena i ako nemamo kvalitetnu sadanu duhovnu praksu u svom duhovnom životu, a onda to ipak je, onda je to već problem. Onda je to već problem. Onda se ne možemo vaditi ili nadati da ćemo dostići Krišnu i ljubav prema Krišni i Krišna loku. Uprko svim pravopadinim blagoslovima i mogućnostima koje nam pravopada daje. To je ono, određeni broj krugova, neki principi, guna vrline, neka želja, narastajuća želja da napravimo nešto za misiju duhovnog učitelja. Dakle, to su vrlo velike prilike, to su dobri alati koje nam je Prabhupada dao i kaže, evo, ako to učinite ono, prvopadinim blagoslovima, otvaraju se vrata Krišna loke, ali ispod toga ne ide, ne možemo biti neozbiljni, ne možemo biti nesvjesni uputa Krišne. Jedno od tih uputa je, uvijek se sjeća mene, postani moj bhakta. Kako ćemo se sjetiti Krišne u trenutku smrti ako su naše misli preplavljene nečim što je tema ovog materijalnog svijeta? Naročito nakon 50. godine života, osoba bi trebala sve ozbiljnije i ozbiljnije zapravo prihvaćati to povjerljivo duhovno znanje o odvajanju od materijalne energije i posvećivanju svjesnosti Krišne. Eto, to su neke teme kojih se uvijek dobro podsjetiti. Za kraj ću pročitati barem ovog dijela, onda ću pogledati da li ima neka pitanja. Krišna kaže, evo da ponovimo. Uvijek misli na mene, postani moj bhakta, obožavaj me i odavaj mi poštovanje. Tako ćeš sigurno doći k meni, to ti obećavam, jer si moj veoma dragi prijatelj. Trebamo postati Krišnin čisti bhakta, kaže Prabhupada, i uvijek misliti na njega i djelovati za njega. To je najpovjerljiviji dio znanja, ne bismo trebali postati službeni meditant. Pa, kaže Prabhupada. Život treba biti oblikovan na takav način da uvijek imamo priliku za mišljenje na Krišnu. Život treba biti oblikovan na takav način da uvijek imamo priliku za mišljenje na Krišnu. Trebamo uvijek djelovati na takav način da sve naše svakidašnje djelatnosti budu povezane s Krišnom. Trebamo urediti svoj život na takav način da od 24 sata na dan ne možemo ni trenutak provesti bez mišljenja na Krišnu. Nekome to može izgledati neprirodno, međutim, Krišna je poput sunca, kažu vede, a malo živo biće je anu, malo, skroz. Krišna je vibu, neograničeno velik, poput sunca, a malo živo biće je poput iskre, toga sunca. I kada malo živo biće je povezano u ljubavi sa neograničenom svevišnjom božanskom osobom, tada je neograničeno sretno. Krišna je neograničeno sretan i onaj tko želi biti neograničeno sretan, ispravna strategija je povezati se s Krišnom u ljubavi i na taj način zapravo ostvariti misiju ovog rijetkog ljudskog oblika života. Dalje Prabhupada kaže, trebamo urediti svoj život na takav način da od 24 sata na dan ne možemo ni trenutak provesti bez mišljenja na Krišnu. Gospodin obećava da će se onaj tko je utemeljen u takvoj čistoj svjesnosti Krišne sigurno vratiti u Krišnino prebivalište u kojem će se družiti s Krišnom licem u lice. Interesantno je ako pokušavamo apsorbirati ovo znanje, ako se trudimo oko toga, onda čak i kada dođe neki nalet materijalne energije da nas ponese u nekom smjeru, inteligencija koja je oplemenjena, koja je probuđena ovim znanjem, je puno, puno budnija, puno agilnija i djelotvornija. I onda takva inteligencija vrlo učinkovito može sugerirati, o ne, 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 pazi, ovo je sada, ovo je iluzija, ovo zapravo je gubljenje vremena, idemo se baviti nečim korisnim. I na taj način zapravo osnažena inteligencija upravlja našim životom. Na taj način mi upravljamo s tom dobrom inteligencijom, s tim jako moćnim alatom, svojim životom. Međutim, ako ne natopimo inteligenciju ovim transcendentalnim razumijevanjem, ili ako smo u tom smislu obeshrabreni i mislimo da to nije moguće za nas, što god,
A onda s takvom umrtvljenom, atrofiranom inteligencijom, taj alat koji je toliko moćan i napokon najmoćniji alat koji nam je Krišna dao, inteligencija je daleko, daleko najmoćnija energija koju svaki čovjek ima. Ako ta inteligencija, taj moćni alat nije pravilno korišten da nas odlučno usmjeri prema duhovnim aktivnostima, onda nećemo imati tu odlučnost, bit ćemo puno lakše zaveden iluzornom materijalnom energijom. I na taj način je nesretni u ovom materijalnom svijetu ispaštati. Ove riječi naglašavaju da um trebamo usredotočiti na Krišnu, dvoruki oblik s flautom, na plavoputog dječaka, predivna lica s paunovim perom u kosi. Ok, dragi bakte, evo da vidimo, možda ima neko pitanje ili komentar. Primijetio sam da nešto ste pisali. Ok, komentar. Ok, da vidimo. Pozdravljam sve vas prisutne ovdje. Jok, Jaram, da, Nikola Narayan, Hare Krishna, gospođa Ankica Galjer, Hare Krishna, pozdravljam. Gospođa Jadranka ima pitanje, kako to da kralj Parikšit nije ubio Kalija, a imao je priliku, a sada nam taj Kali tolike probleme donosi? Kali Yuga, dakle, predsjedavajuće božanstvo ovog doba Kali. Kako to da kralj Parikšit nije ubio Kalija, a imao je priliku, a sada nam taj Kali tolike probleme donosi? Da, u prvom pjevanju, u 17. poglavlju ili tu negdje, budući da ima više tih poglavlja koje se bave tom tematikom, kralj Parikšit susreće Kalija, onda ne znam, podaruje mu utočište. Uglavnom ima više tih poglavlja. I kada je Kali zapravo maltretirao, i to žestoko, kravu i bika religije, zapravo krava je personificirana bila u toj epizodi planeta Zemlja, a bik je predstavnik Dharme, samo trenutak. I četvrtorazredna osoba u odjeći kralja koji se lažno predstavljao kao kralj je udarao i bika i kravu. Zapravo i na taj način se događalo nešto što je nečuveno prije 5000 godina. Kraljevi, kšatrije koji su bili sveti su jako ozbiljno štitili sva živa bića. Pa tako kravu i bika naročito. Međutim, s dolaskom prije 5000 godina, kako dolazi doba Kali, najnepovoljnije doba u svemirskim ciklusima prema Vedama. Postoje četiri doba u svemirskim ciklusima. Satya, Treta, Dvapara, Kali. Kali Yuga je najnepovoljnije doba. Doba potpune amnezije, zaborava na duhovne vrijednosti. Doba u kojem se pojavljuju teorije materijalizma, eksplozije prvobitne iz koje je sve nastalo i zapravo skrivanje duhovnog znanja na svaki način. To je doba Kali, vrlo, vrlo nepovoljno. I u istinu, kralj Parikšit, koji je bio sveti kralj, je naišao na tu scenu i vidio tog degradiranog čovjeka Kalija kako u odjeći kralja udara bika i kravu i odmah je izvukao svoj mač kako bi ga ubio. Međutim, Kali, koji je bio jako uplašen, je uzeo utočište kralja Parikšita i molio ga za oprost. Kralj Parikšit mu je, smiješeći se, oprostio. I to je jako začudilo čak i velike mudrace u Najmišarani, koji su se pitali isto to pitanje. Kako to da kralj nije ubio Kalija? Međutim, možemo razumjeti da su neki aranžmani posebno pod Krišninom upravom, pod Krišninim blagoslovom, jer napokon doba Kali dolazi na ovaj ili onaj način. I doba Kali je doba koja ima svoju svrhu, svoj smisao u svemirskim ciklusima. Naime, ovaj materijalni svijet služi tome, ovo je jako bitno za razumjeti na pravilan način, ovaj materijalni svijet služi tome da živo biće ispuni
svoje neobične materijalne želje, naravno, da ih pokuša ispuniti, da im udovoljava, ako ćemo precizno se izraziti, materijalne želje nikad nije moguće ispuniti, zato što one plamte poput vatre. Što god da netko ima u ovome svijetu, uvijek će priželjkivati više. Kakva god uživanja ostvario unutar materijalne dimenzije postojanja, želje će se samo povećati. Na taj način funkcionira materijalna energija. To potvrđuje i moderna medicina, znanost o hormonima, kako to sve skupa funkcionira, kako se čovjek navuče na neku vrstu uživanja i onda zapravo postane rob, postane ovisnik. Tako da čovjek koji ima dovoljno razvijenu inteligenciju može razumjeti da najinteligentnije djelovanje je zapravo smanjiti groznicu materijalnih želja i čim više intenzivirati duhovne djelatnosti. Na taj način se zapravo ostvaruje potreba za uživanjem, ostvarenje sreće i uživanje, istinsko uživanje. I to je nešto što je znanost, to nije neka pitanje, neka vjera. Naravno, ako netko ima vjeru da će kroz materijalno osjetilno uživanje neograničeno, u tom smislu razulareno, razuzdano osjetilno uživanje doći do sreće i ispunjenja, pa to je isto vjera, ali takva vjera je takva vjera je utemeljena u neznanju, ne u znanju. Stoga svatko djeluje na osnovu nekog znanja i svoje psihologije i svojih želja. Iz svega toga se razvija neko uvjerenje. Međutim, u krajnjoj liniji, kada netko djeluje, na primjer, čisto mala digresija u duhovnom znanju i kada se predaje, onda ta vjera postaje znanje, postaje spoznato znanje. U početku to može biti vjera. Međutim, kako čovjek zaista napreduje u duhovnom životu, tako to postaje spoznato znanje. I napokon Krišna se razotkriva sa svojim svim obiljima, osmijehom, pogledom, kaže Prabhupada, ako ne vidite Boga licem u lice, koja korist od vaše religije? Jako interesantna izjava. Vrlo revolucionarna. Tako da, što se tiče Kalija, on ima svoju svrhu. Dakle, materijalni svijet ima svoju svrhu. Ispunjenje pokušaja udovoljavanja različitim materijalnim željama i ponekad odlika neznanja je jako istaknuta u materijalnom svijetu i onda se to doba naziva doba Kali. Kada Krišna nam ne bi dao vrijeme i prostor da ispoljimo čak i najdegradiraniju vrstu želja i najdegradiranije vrste ponašanja, kada nam ne bi dao prostor i vrijeme, onda ova materijalna kreacija ne bi bila potpuna. Onda ona ne bi bila cjelovita. Dakle, Krišna nam zaista daje priliku po našoj narudžbi, ne po njegovoj želji. To nije njegova želja, to je naša narudžba. Nekad ljudi znaju pitati zašto je Bog stvorio nasilje, zlo, rat i takve stvari, ako je On stvorio sve. A On je to stvorio po našoj narudžbi. To je jako bitno za razumjeti. Tako da isto po našoj narudžbi postoje je doba Kali, postoji odlika neznanja, kako bismo zaista mogli iskusiti sve vrste, pa čak i najperverznijih, najdekadentnijih stavova, vrijednosti i želja. Stoga, to je jedan od razloga, vrlo bitnih, zbog čega je Kali bio inspiriran od nadduše, od Krišne u srcu, da djeluje na takav način i poštedi. Poštedi Kalija. Da li sam tu možda nešto malo krivo rekao? Dakle, da ponovim. Dakle, kralj Parikšit je bio inspiriran od strane Krišne u srcu da poštedi Kalija u tom trenutku. Izvanski Kalije kao tražio utočište, izvanska priča ide tako da mu je on dao utočište. Prvo mu je dao utočište tamo gdje se događa prostitucija, gdje se događa klanje životinja, gdje se događa kockanje i četvrto, još nešto. Dakle, gdje se sustavno krše religijski principi, kralj Parikšit je rekao, možeš tu prebivati. Kali je rekao, ali vrlo inteligentno, ali takvih mjesta nema u tvome kraljevstvu. I zaista, u doba kralja Parikšita, koji je bio unuk Judištire, nije bilo takvih mjesta i zato je kraljevstvo cvalo. Zato je bio mir, zato je bio prosperitet, zato su svi bili sretni i napokon utemeljeni u duhovnom znanju. S dolaskom doba Kali, sve se to gubi. I onda je Kali inteligentno zaključio, takvih mjesta nema u tvome kraljevstvu. Kao, dao si mi mjesto, ali nisi mi dao. Onda je kralj Parikšit, shvativši
Da je Kali upravo rekao, ok, možeš prebivati tamo gdje je prisutno zlato. I uistinu s vremenom, u dobu Kali, gdje god je prisutan novac, svi grijesi su tu prisutni, zato što ljudi, nažalost, nisu samovladani, ne poznaju duhovne vrijednosti i duhovne ciljeve života i obmanuti nižim odlikama materijalne prirode, čine najporočnije djelatnosti, naročito ako imaju jako puno novaca, ako imaju zlato. Naravno, taj princip je princip koji vrijedi za veliku većinu ljudi, ne za sve. Neki ljudi mogu imati obilje, ali i dalje zadržati plemenitost i neku religioznost. Međutim, generalni princip doba Kali jest da tamo gdje je prisutno zlato događaju se upravo najgore opačine, gdje je prisutna moć, gdje je prisutno obilje, ljudi pošandrcaju, pobenave, pogube se. Idem sada ja pokrenuti ratove, idem, ne znam, idem raditi najodvratnije stvari. To je priroda, dakle, doba Kali. Tako da, čak i veliki mudraci u Najmišarani su se pitali kako to da kralj Parikšit nije ubio Kalija, a imao je priliku. Pa eto, to je jedan od bitnih razloga, zato što Kali svejedno mora doći. Svejedno se mora dogoditi to doba Kali. To je jednostavno princip materijalnog postojanja. To su ti svemirski ciklusi. Čak i da je kralj Parikšit ubio Kalija, došao bi neko drugi na njegovo mjesto i preuzeo njegovu ulogu. Zato što je to pozicija, to je uloga. Kao na primjer, Brahma, to je pozicija. Indra, to je pozicija. Indra je kralj rajskih planeta. Ali to je položaj. Vaju, Surya. Vaju je predsjedavajuće božanstvo vjetra. Surya, predsjedavajuće božanstvo sunca. Dakle, to su pozicije. I netko mora biti na toj poziciji. Ako nije ova osoba, ako nije, ne znam kako se zove, Vivasvan, bog sunca, onda će biti neka druga osoba. Će biti Surya. Isto tako, ako bi Kali bio ubijen od strane Parikšita, a došao bi neko na njegovo mjesto i ispunio tu funkciju. Naravno, to ne znači da je kralj Parikšit bio neodgovoran, nije ubio Kali. Ne, on je vrlo dobro shvaćao dharmu. On je bio jako, jako odgovoran. U svakom smislu. To je jedan od pokušaja objašnjenja zašto je kralj Parikšit dao utočište Kaliju, koji je eto uzeo kraljevo utočište i na taj način zapravo spasio goli život. Možda s vremenom se sjetim još nečeg. Hvala na vašem pitanju, gospođo Jadranka. Eto, to je to za ovaj puta, dragi bakte, dragi prijatelji. Hvala vam na vašoj pažnji, vašem dragocjenom vremenu i želim vam sve najbolje. I tako to. Čujemo se, vidimo se. Hare Krishna.